polju, sram za salična. Sad ću vam predstaviti jedan mali dostupan stan površine 43 metra kvadrata. Ajmo sva. Ovdje na hodniku imamo udubljenje koje se može iskoristiti kako neki plakar. Jako sladak stan, ima lijepu rasvjetu. Klima uređaj. Ovaj stan se prodaje sa ovih namještaja, kao što se vidi na videu, sve je potpuno novo. Ne znam, ja sam rekao na početku videa, stan se nalazi na prvom spratu, 42 metra kvadratna, prodaje se potpuno namješten, plinsko grijanje, klima, vanjske roletne. Za detaljne informacije svakako možete nas kontaktirati putem naših brojeva koje možete vidjeti na našim mrežama. Ugodan dan!